Poštovani gledatelji, dobrovečer, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Osvrt. Večerašnja tema je ravnopravno roditeljstvo. Ja sam u društvu Renate Jurčević, ravnateljice Centra za socijalnu skrb Omiš, Jelene Martinović, psihologinje iz Centra za socijalnu skrb Split i Marijana Slipčevića, člana Hrvatske udruge za ravnopravno roditeljstvo Dalmacija Split. Dobrovečer, dobrodošli u Osvrt. Dobrovečer. Evo ga, imamo jedan odličan prilog, super uvod za ovu temu, idemo ga zajedno pogledati. Prema statističkim podacima, u Europi se godišnje razvrgne svaki treći brak, a stopa od 31 razvoda na 100 sklopljenih brakova iz 2013. godine pokazuje kako se Hrvati sve brže približavaju tom europskom prosjeku. Čak 70% razvoda je konfliktno, što u pravilu znači da jedan roditelj ne želi da onaj drugi s djetetom provodi jednako puno vremena. U 2012. godini na razini Hrvatske samo je 10% djece povjereno na zajednički život očevima, što je njima, ali i svima onima koji žele maksimalno sudjelovati u životu svoje djece ili unuka, više nego dovoljan argument da udruže snage i ukažu na značaj i važnost ravnopravnog roditeljstva. Svi oni moći će razmijeniti iskustva i dobiti vrijedne savjete zahvaljujući nedavno osnovanoj Hrvatskoj udruzi za ravnopravno roditeljstvo Dalmacija Split. Situacije su više nego slične. Sve više očeva kreće u borbu za skrbništvo, napominje tajnik udruge Ivan Vicenzo Pensa. Kad očevi tražu skrbništvo, tražu prava ista kao i majka, znači da se boru za svoje dijete, da dijete isto punopravno za njega iskrbe, ne kao platne liste, ne kao kreditne kartice, nego kao osobe koje svoju djecu i kuhaju, oblače, školuju i brinu zdravstveno. Centrima za socijalnu skrb zamjeraju što najčešće daju mišljenja kako dijete treba živjeti s majkom, pritom ih stavljajući u neravnopravan položaj kada moraju uložiti i dvostruko više napora kako bi dokazali da su voljni i sposobni preuzeti brigu za dijete. U tim slučajevima jednostavno ne prepoznaju očeve kao jednakopravne skrbnike i očevi su osuđeni na jednu vrstu segregacije koja se događa svaki dan u jednostavno i sve više i više očeva je prisiljeno na to da odustane od borbe za skrbništvo. Očevi i majke umjesto dijalogom konfliktne situacije rješavaju predbacivanjem, a u postupku razvoda često i podmetanjem kako bi upravo oni dobili pravo da dijete živi s njima. Rezultat je dugotrajan, mukotrpan i iscrpljujući sudski proces za sve strane, a sudovi su ti koje se često proziva za nedovoljan angažman i preveliku ovisnost o mišljenjima centara. Sa samim time što sudovi odugovlače, djetetova stabilnost se narušava, jednostavno dijete je podržano manipulaciji od strane drugog roditelja kod kojega je dijete. U ovom slučaju, to 90% slučajeva događa da je dijete kod majke i te su očevi podvrgnuti manipulacijama. Naravno, manipulacije duže traju dok sud ne donese odluku. Jedan broj očeva već u startu odustaje od bitke za dijete jer vjeruju kako tu bitku i onako neće dobiti i smatraju kako institucije a priori daju prednost majci. Pa s obzirom da se cijelo vrijeme kao otac utječete u sustavu sa ženama, da s obzirom da u sustavu ne postoji muškaraca, jednostavno postoje zaposlenice na centrima, na sudu, znači definitivno vama jedino što može biti je odvjetnik muškarac, a ne postoji niti jedna udruga do sada koja je na ovom području pomagala očevima u tom naumu da postanu ravnopravni roditelj, tako da opet znači sve teže i institucije i udruge kao tom sistemu da se žensko majka jedini je izbor za dijete. Mi nismo protiv nikoga, mi smo za djecu i njihovo pravo na oba roditelja, poručuju iz Hrvatske udruge za ravnopravno roditeljstvo Dalmacija Split, koji su se već priključile i neke majke, bake i djedovi. Pozivaju da im se pridruže svi oni koji su pogođeni nemogućnošću viđanja vlastitog djeteta ili unuka.
podršku, da jednostavno vide da postoje neko kao i oni, da postoji borba koja traje i da nisu oni sami, jednostavno da je davno prešlo to iz srama, u narodu gdje je razvod sramotno nešto, bitno je dijete, nije bitno ni razvod ni ništa, nego bitno je dijete. A mi smo tu da pomognemo svakome ko želi prava da, nad svojim djetetom i da dijete ima najveće svoje pravo, a to je da ima oba roditelja. Roditeljska skrb pripada i ocu i majci ravnopravno, zajednički i sporazumno, neovisno kod koga dijete živi, a upravo su djeca i njihova dobrobit ono o čemu oba roditelja i okolina prvenstveno trebaju razmišljati. Djeci trebaju oba roditelja koji mogu surađivati u odgoju svog djeteta bez obzira na to što osjećaju jedno prema drugome. Evo ga, ovim prilogom sam se, mislim, otvorila brojna pitanja, zato je tu ova emisija, da popričamo o svemu tome, ali naravno i više. Ako neko želi možda komentirati već odmah, slobodno, ili ćemo to tokom emisije? Pa nije ništa u ovom prilogu rečeno što nama negdje koji radimo u sustavu socijalne skrbi je nepoznato. Naprotiv, to je naša svakodnevnica gdje mi u radu se susrećemo sa ovakvim temama, dilemama, primjedbama. Bio mi je simpatičan komentar, u sustavu su samo žene. Nažalost, u pomažućim strukama su vam uglavnom žene i to nije nešto što bi mi htjeli ili je nešto što mi namjerno radimo i mi prepoznajemo tu potrebu da imamo kao člana tima nekog, jedno od osoba, da barem bude muška osoba, baš radi te ravnopravnosti. I jednom sjećam se kad mi jedan gospodin u razvodu braka rekao, mislim, kako bi se vi osjećali da gdje god ko dođete ispred vas su samo muškarci. Tako da mogu razumjeti tu poziciju osobe koja dođe i zaista se susretne i onako u jednom emocionalno uzbuđenom stanju, već neki s nekim informacijama ili poluinformacijama i onda vidi ispred sebe gdje god da se okrene samo žena. Samo žena. A negdje mu je ona žena bitna u tom trenutku u životu, baš i nije nešto što mu se sviđa. Tako da, da. Jedino što negdje u prilogu, ja mogu razumjeti da je neko ko se zaista nalazi u situaciji da kao kaže, borba za dijete. Borba za dijete mi zvuči onako malo teško, iako zaista to često bude borba. Ali negdje u terminološki borba za dijete mi se pretvara u dijete u objekt, a ne u onu subjekt. Tako da, evo, to možda profesionalno oko čuje, ali o uho roditelja, mislim, moje uho malo drugačije sluša neke stvari. To je ta riječ ono skrbništvo, to je ono kolokvijalno rečeno skrbništvo, a misli se na život s roditeljem. Da, to je to, ljudi mi brkaju taj termin skrbništvo sa skrbi, odnosno sa zajedničkim životom. Skrbništvo je ipak nešto drugo, ali ok, ljudima koji su u tako nekom procesu, zaista ta terminologija nije toliko važna. Dobro, znači ako nas se koji put omakne skrbništvo, nećemo zamijeniti. Vi, Marijan, imate li komentar? Vaš tajnik udruge? Pa evo, ja bih komentirao da mene osobno ne smeta ta činjenica što su, toliko me ne smeta činjenica što su u sustavu žene s ovom argumentacijom koju je gospođa rekla. Ja bih samo volio, a mislim da govorim i u ime svih članova udruge, da te osobe koje god ona spola bile, da one budu prvo profesionalci. Znači, da taj spol nema nikakvog utjecaja, nego da oni budu profesionalci, da oni budu socijalni radnici, da oni budu psiholozi i da ta svoja mišljenja i odluke koje donose, da one budu utemeljene na nekakvim realnim pokazateljima, pravičnim, utemeljene na nekakvim znanstvenim spoznajama, suvremenim, a ne na temelju toga što su one žene. Hvala vam. Možemo onda krenuti zapravo s potrebom da se upravo osnuje ovakva udruga. Naime, svi ćete se složiti, znači da raste broj očeva. U ovom konkretnom slučaju večeras ipak stavljamo fokus na očeve, iako su tu naravno, kao što smo čuli, i majke, i bake, i djedovi, ali evo, očevi su nekako u našem fokusu večeras. Raste njihov broj, očevi su postali glasni i žele se boriti koliko god to ružno zvučalo. Zaista je točna činjenica da u zadnje vrijeme se odmičemo od tradicionalnih vrijednosti. Zaista su očevi puno angažiraniji u svojoj roditeljskoj skrbi nego što su to možda u nekim ranijim vremenima bili. No ono što bi ja voljela komentirati na ovaj prilog, ovaj podatak da 80% odluka suda ide u prilog majci, odnosno djecu dodjeljuju majkama. Međutim, mora se naglasiti da je velik broj tih presuda zapravo posljedica dogovora roditelja.
roditelja. Znači, ipak u većini roditelji se međusobno dogovaraju da dijete nastavi živjeti s majkom. Mislim da je to važno naglasiti da bi zapravo malo i... Dobila se šira slika. Dobila se šira slika, tako je, i da zapravo taj mit da a priori majke dobivaju djecu, da je zapravo osnova na tome da se još uvijek roditelji dogovaraju da to ipak bude majka. Naravno, u određenom postotku odluka suda ide zato što je u konkretnom slučaju majka prepoznata kao kompetentni roditelj, ali naravno nije uvijek tako. Mi u svom stručnom radu mogu reći komodno da zaista ne pravimo razliku između majke i očeva, to su roditelji sa svojim jednakim pravima i uvijek je fokus na djetetu i na procjeni roditeljskih kapaciteta u odnosu na konkretno njihovo dijete. Dotaknuli ste temu kako se uopće određuje kod koga će dijete živjeti. Dobro, sad ćemo izuzeti ove slučajeve kada je to sporazumno, kad je to sve lijepo i civilizirano, ali vidimo da i u ogromnom postotku to nije tako i da to onda treba riješiti. Na koji način se uopće određuje s kim će dijete živjeti, koliko će se u ovom slučaju otac viđati s djetetom? Koji su to kriteriji na temelju kojih se odlučuje? A negdje se moram vratiti na onaj prilog, jer negdje mi se čini da sam čula da je 70%. Mislim da taj podatak, ne znamo dakle ga je neko dobio. Moja praksa baš to nije pokazala, da je toliko konfliktnih razvoda. Naprotiv, mislim da više od 70% razvoda završava sporazumom roditelja. A ovih preostalih, sad nije bitno koliko postotaka, su zaista one situacije za koje znamo, jer oni zahtijevaju jako veliki trud i rad i angažman svih stručnih djelatnika. Mi se uključujemo kad se radi o povjeri djece, odnosno uključivanju s kojim će roditelji dijete živjeti, mi se uključujemo na traženje suda. Znači, ako su roditelji prošli posredovanje i nisu se dogovorili oko skrbi za dijete, na sudu se taj postupak razvoda zaustavlja i sud traži mišljenje i onda on precizira i što traži. Sud vrlo precizno traži obradu psihologa, obradu socijalnog radnika sa preciznim terminima, ponekad do nekakvih apsurda preciznih, što nama baš uvijek nije baš ne po volji, jer život se rijetko može staviti u takve precizne okvire. Postupak je takav da se radi obrada po socijalnom radniku, radi se obrada po psihologu, razgovori su zajednički i sa individualni sa svakim od roditelja, sa djetetom koliko je potrebno, koliko je dob djeteta takva da omogućava njegovu obradu. U nekim iznimnim slučajevima i ekstremnim slučajevima radi se i vještačenje roditelja po psihijatru, tako da ukoliko je dijete odraslije dobi pa može imati neki poremećaj u ponašanju, radi se obradi po defektologu, iako za ovaj postupak možda to nije toliko ni važno. Tako da iz tih zajedničkih, iz tih obrada izlazi to neko zajedničko mišljenje i prijedlog sudu. Koliko je on uvažen, da, ja moram priznati da on u najvećoj mjeri da se prihvaća na sudu, ne uvijek i nije obavezan, ali u najvećoj mjeri se zaista negdje mišljenje centra prihvati. Vratit ćemo se na mišljenje centra, ali evo, možemo ostati kod ovoga na koji način se određuje s kim će dijete živjeti. Vi zapravo upozoravate da po vama žene imaju prednost u sustavu. Pa ja bih se prvo, ne znam našli se prvo osvrniti, ajmo na ovaj dio vezano za procjenu koji je roditelj kompetentniji, da je to u češće majka. Nažalost, nerijetko se dogodi da se roditelji podjednako procijene, odnosno da se ta mišljenja vezana za oca ili za majku, da se ona skoro podudaraju vezano za njihove kognitivne sposobnosti, intelektualne, roditeljske kompetencije, znači nikod koga nema nikakvih psihopatoloških odstupanja, znači oni su podjednako dobri roditelji, dostatne roditeljske kapacitete imaju, da bi onda u mišljenju vezano za susrete i viđanja oni bili ne jednaki, nego nesrazmjer je ogromno. Taj milion je, ja sam to bi volio da bi neko pojasnio. Evo, gospođe, mogu komentirati, imate iskustva jedna i druga. Kako se to određuje? Točno je ovo što je gospodin rekao, da se nerijetko dogodi da oba roditelja imaju jednake kompetencije i da niti jedno od njih dvoje nije kompromitirano u svojoj roditeljskoj ulozi. Tu najveću težinu ima procjena potreba i interesa djeteta i
najčešće se nađe nešto što možda prevagne na stranu nekih roditelja. Ne mogu sad reći nešto konkretno, ali fokus je ipak na djetetu, ne na roditeljima. Ono što zapravo je važno da i kad se donese odluka da dijete živi sa jednim roditeljem, ono sa njim živi, ali se očekuje participacija drugog roditelja u svakom segmentu i kroz tjedne kontakte i kroz tjedno prespavljivanje i kroz vikend kontakte i kroz dugotrajni roditelj. Naravno, kakav će biti konačan prijedlog ovisi u prvom redu o dobi i nekakvim razvojnom statusu djeteta i njegovim potrebama. Dobro, idemo onda uzeti taj primjer. Dijete se dodijeli da živi kod majke. Kakve su najčešće odluke o provođenju vremena djeteta s očevima? To je isto nešto na što pa imaju da, zamijerke. Ja sam negdje čitala te podatak kako se zamjera da su ti negdje šablonizirani prijedlozi kako će koje dijete u odnosu na drugog roditelja. Da često da, isto da se ne gleda ide, da, i znam da se sve više ide u tom smislu da se ravnopravno podijeli to vrijeme, ne znam, možda teško reći pola-pola, jer dijete nije, ne možete podijeliti na pola. Ja ne bih rekla da je svaki prijedlog šabloniziran. Zaista bi svaki prijedlog trebao biti prilagođen tom djetetu, toj obitelji. Treba zaista obitelji pristupiti individualno. Ne iz onih prethodnih razmišljanja, prethodnih iskustava, prethodnih nekakvih priča. Jer lako je upast u tu zamku, znate, da idemo iz iskustva koje nas uvodi u nekakvom šablonskom postupanju. Znam da će sad, evo, vjerojatno i gospodin Marijan reći, to su često svaki drugi vikend, to su često pola školskih praznika, jedan vjerski blagdan i državni blagdan na izmjenice. Kroz tjedan to vrijeme zaista bude recimo najspornije u nekakvom razmišljanju, jer ako je dijete sa drugim roditeljem jedan, dva puta u toku tjedna, po 2 do 3 sata, ovisno o dobi djeteta, ovisno o aktivnostima kojima je dijete okupirano, sigurno je da taj drugi roditelj onda razmišlja da on može imati 30% vremena koje provede s djetetom. Uh-huh. I to je ono nešto što zbog čega roditelji, taj drugi roditelj s kojim dijete ne živi, se osjeća povrijeđen, osjeća se da je kao roditelj jako isključen. Ne, da, i onda se osjećaju kao da je stvarno taj drugi roditelj dobio skrbništvo. Zaista se tako osjeća, jer taj drugi roditelj s kojim dijete živi i u najvećoj mjeri sudje odlučuje o nekim djetetovim potrebama, najčešće i taj drugi roditelj i preuzima i najveći dio brige. Znate, tako da čujete tu drugu stranu koja kaže, ali mene niko ne pita što to znači to sve vrijeme. Teško je donijeti takvu odluku koja će kazati tjedan dana kod jednog roditelja, tjedan dana kod drugog ili 15 dana kod jednog ili 15 ili mjesec, nebitno, jer djeca ako su u vrtiću, ako su u školi, još i donekle ako je u isti grad. Ali ako su različita mjesta, ako su različite gradovi, onda je zaista vrlo teško. Da li to znači da će se dijete uključivati u dva vrtića, da li to znači dobro u školu, sigurno ne može. Kažem, ako je još u jednom gradu, donekle bi se to i dalo organizirati. Pratiti to dijete, koliko se on može prilagoditi, njegova je životna dob najvažnija. U stvari, najvažnija je životna dob koja omogućava koliko se dijete sposobno prilagoditi takvim, a to onim promjenama, tjednim, dvotjednim ili kako god. Mm-hmm. Ali negdje prijedlozi idu u tom smjeru, sve više razmišljanja profesionalnih, da zaista roditeljstvo treba pokušati biti u tom vremenu boravka s djetetom donekle ravnopravno. Uh-huh. Evo podatak iz 2012. godine da čak trećina djece u Hrvatskoj jednog roditelja viđa tek nekoliko sati tjedno. Ima očeva koji bi voljno i žele zapravo prihvatiti sve to što... Negdje ću vam reći iz pozicije centra, možda čisto će oduzeti jednu malu minuticu. Mi možda toliko kad radimo ove poslove se toliko ne baziramo na... Toliko ne osjećamo težinu ovakvih odluka. Nama nije konfliktno roditeljstvo ovo roditeljstvo o kojem sad pričamo. Znate, je li sat, mm-hmm. dva, više, manje, dan, dva. Mm-hmm. Ne omalovažavam i ne podcjenjujem. Znači, drugoj strani to. Nama su konfliktni razvodi, oni razvodi gdje je manipulacija djetetom puno izraženja. Gdje dolazi do onemogućavanja kontakta, do na bilo koji način sprječavanja i zlouporabe djeteta. To je ono što mi vidimo. A ovo su postupci koje možda mi u poslu koje radimo i ne osjećamo do te mjere tegobnim nama, kažem iz pozicije nekoga centra, ne smatrajući da pri tome osoba o kojoj se radi mogu vjerovati da mu je
I takako tegovno. A evo baš su ti sati, to vrijeme, kvalitetno s djecom, nešto što njima najviše smeta, mislim, jedna od stvari je tako. Pa evo, vratio bi se na ovaj dio gdje je gospođa spomenula skrb, odnosno viđenje tog drugog roditelja koji apostrofira tu svoju ulogu da skrbi, pa to je ono što mi želimo upravo, biti uključeni u sve aspekte djetetovog života. Želimo mi biti koji će skrbiti od navika, od odnosa prema obavezama, od zdravstvenih obaveza, od svih mogućih aspekata života. To je ono što mi želimo na sve načine biti uključeni, da mi preuzmemo dio te skrbi, da u punom smislu riječi sudjelujemo u životu tog djeteta, da ne budemo nekakvi epizodisti, prolaznici, partneri za igru. Mislim, tih par sati, to je meni strašno čuti. Pazite, dva puta tjedno po par sati, pa par sati su i dva sata. Šta vi znači, skupite dijete, odete u nekakvu igraonicu, pješčanik, nemam pojma šta, i mislim, šta vi možete u tom vremenu sa djetetom, šta vi možete postići, ili vi možete svoje dijete odgajati, ili vi možete njemu usađivati nekakve vrijednosti, šta vi možete u tom vremenu? Mislim, kažem, taj dio ne mogu nikako shvatiti, a to jesu li ta mišljenja šablonizirana, da kako da jesu, ovo sad smo čuli, ja sam isto to mogao ponoviti, znači, meni u glavi zvoni dva puta tjedno po par sati, svaki drugi vikend, s tim da je i taj vikend, njegova definicija je krajnje upitna. U nekim slučajima vikend počinje u subotu ujutro, u nekima počinje u petak popodne, završava u nedjelju ujutro. Znači, nije ni ta definicija vikenda. I isto bi volio da mi struka odgovori, ako je moguće, kad vi unutar dva tjedna vidite svoje dijete nekoliko puta po par sati, pa dobijete to dijete za vikend. Kako je onda, to dijete je vama stranac. Mislim, moramo uzeti obzir činjenicu da se brakovi razvode sve ranije i ranije. Razumite, da su ta djeca mala. Znači, bitan je kontinuitet, bitno je što opsežnije i duže vremena provođenja s tim djetetom. Kad dijete nije s jednim roditeljem, da je s drugim. Nećemo dijete prepoloviti, to niko ne želi i nije to moguće. Znači, najnormalnija stvar kad nije s jednim roditeljem, da bude sa drugim roditeljem i da ta bude uključena na sve moguće načine u život tog djeteta. Jer to djete je stranac. Znanstveno je dokazano da je u toj ranoj djetetove dobi, da su tri tjedna dovoljna da se dijete otuđi od toga drugog roditelja. Znači, vi stalno krećete iz početka s tim djetetom. I stručna je preporuka da u tako maloj dobi od neviđanje djeteta i roditelja duže od tri dana nije dobro. Tako da u tako niskoj životnoj dobi djeteta prijedlozi idu na vrlo redovite kontakte kako bi drugi roditelj imao priliku i uspavati dijete i nahraniti dijete i presući dijete i prošetati dijete i zapravo sudjelovati u svim njegovim rutinama. Drago mi je da se slažemo oko tog dijela, ali sa ovom šprancom, sa ovom šablonom, kako ćemo ih god nazvati. Evo, možda ćemo svi dobiti širu stijelu. Taj drugi roditelj ima priliku uspavati dijete dva puta u 14 dana. Ispravite me. Ovdje je nešto što ja želim razliku, a govorimo o onim situacijama kad se roditelji ne mogu dogovoriti. Kažem, na sreću puno je više onih situacija gdje se roditelji dogovore i gdje je taj drugi roditelj uključen spontano, gdje nema nikakvih prepreka da bude uključen, gdje možda ne svakodnevno, ali gotovo pa svakodnevno sudjeluje u životu djeteta. Ovo su te situacije u kojima zaista, kažem, znam i da struka ide u tom smjeru da se dijete bude u kontinuitetu puno više, ne ovako jednom, dva puta tjedno ili ne znam, svako drugi vikend, već neka šablona o kojoj već pričamo, nego da bude u kontinuitetu sa oba roditelja jednako, jednako vremena, koliko je to moguće. I sigurna sam da većina prijedloga u tom smjeru ne ide, da još uvijek nije baš tako nešto, ali kažem, da bi se zaista razvio odnos, treba vrijeme, treba s osobom biti. Nije dijete izuzeto od toga. Kako postići emotivnu tu bliskost s djetetom koju svi roditelji žele, u ovom slučaju očevi stalno to spominju, kako je ostvariti kad su takvi rasporedi viđanja? Naravno da je vrijeme nužno, ali važna je kvaliteta tog kontakta. Mislim, u tom vremenu moguće je dijete prošetati i preuzeti u vrtiću, pa ćete u tom vrtiću vidjeti njegove radove, pa ćete upoznati njegove prijatelje najbolje. Mislim, to je život i to je intencija toga.
recimo tjednog kontakta. Vikend boravak ima sasvim neku drugu perspektivu, tada dijete i uspavljujete, imate kompletnu brigu na sebi. Taj vikend počeo on od petka, završio u nedjelju, kako god je u konkretnom slučaju. Tako da svakako kvaliteta roditeljske brige ovisi upravo o tome, o vremenu i o sadržaju koji se tom djetetu nudi. Nekad se roditelj s kojim dijete ne živi pretvori zaista u vikend roditelja i on bude roditelj koji bi se samo igrao, što isto tako naravno struka ne podržava. Roditeljska skrb u pravom smislu je zajedničko donošenje odluka i sudjelovanje zaista u svim segmentima života djeteta. Jel se možemo onda složiti, ako imamo primjer oca koji želi više viđa svoje dijete od tih 2x2 tjedna, da se on može požaliti i nekako dobiti više vremena, ako nema nekakvih prepreka? Nema nikakve zapreke za tim. A je li to tako bude baš u praksi? Bude, naravno. Da. Roditelj koji inzistira na tom vremenu, mislim, praksa je, barem moja praksa, mislim da i kolegice itekako poznaje takve situacije gdje taj roditelj želi, vrlo intenzivno radi na tome da se to vrijeme proširi i u pravilu, ako nema zapreka, najčešće nema, mislim, ne vidim niti jedan dobar razlog da se to ne napravi, kažem, ali je li život učinio, da li ljudi odustanu ili ne odustanu, zbog čega se događaju neke stvari. Ono što mene zaista raduje, jer ja to uključivanje očeva u život djece je nešto što mi kao struka ne prepoznamo kao problem. Naprotiv, i itekako podržavamo i podržavat ćemo. Ja vjerujem da onaj koji u toj situaciji se smatra da to ide puževim korakom, ponekad i da, ali... Evo sad imamo udrugu, možda ćete... Ja vjerujem da, ali struka vam nikad neće osporiti pravo roditelja, gledajući iz prava djeteta, da su mu oba roditelji jednako dostupna u svakom trenutku, spontano dostupna, da tu ne treba biti, zato sam vam ja rekla, teško je život staviti u papire i u zakone, da to dijete može dobiti roditelja kad god i da ne osjeća pri tome da to treba biti jedan put jedno, dva puta tjedno, nego ono. I kroz postupke obrade uvijek pokušamo pomoći roditeljima da samostalno postižu sporazume, da ne bude centar, predlagatelj, da nismo mi ti koji definiraju točno vrijeme. Znači, kroz postupak obrade se trudimo postići s roditeljima nekakve pomake u njihovoj komunikaciji kako bi zapravo oni zajednički donosili. Dobro, a evo vidimo tako da ponekad je to jednostavno nemogući, ponekad centar je taj. Tako je, ponekad je nemoguće i u nekim obiteljskim situacijama jedino sud može stvari staviti nekako u okvire, ali većina ljudi to uz veću ili manju intervenciju, potpuno samostalno ili veću manju intervenciju, struke uspijevaju. I to je zaista najbolji interes djeteta. Evo, vaše iskustva u traženju više vremena s djetetom? Moja iskustva apsolutno poražavajuća. Znači, u svakoj prilici koja mi se pružila, ja sam glasno, jasno, nedvosmisleno artikulirao te svoje zahtjeve viđenja te situacije i u konačnici dobio, opet vraćam se na ovu šablonu, čak i manje od toga, ali nismo ovdje za pričati o konkretnim slučajima. Znači, imam još njih sijasa s kojima sam upoznat. Pa ja bih rekao da je deklarativno, očito struka sve to prepoznaje i vidi i cijeni, ali nama bi bilo drago da se to počne i u praksi primjenjivati. Nisam baš dobro vratio bi se na onaj dio vezano za konfliktne razvode. Kažete da je njih 70% nije konfliktnik. Ne znam šta podrazumijevate pod konfliktni razvod, a šta ne konfliktni. Ako sam ja bio na centru, na obradi, pa tamo dobio mišljenje koje me apsolutno ne zadovoljava i ono me diskriminira, pa ako je sud donio odluku na tom tragu i ako sam sve, recimo, žalio na tu prvostupansku odluku i moje sve žalbe su odbijene, jesam li onda bio u konfliktnom razvodu ili nekonfliktnom? Znači, nisam napravio... Ne, niste vi bili konfliktni ponašanjem da bi to vaš razvod činilo konfliktnim. Nama su konfliktni razvod onda gdje se zaista ljudi ni na koji način ne mogu dogovoriti. Kažem, u više od 70% situacija, ja to statistički se vjerojatno može dokazati, roditelji se dogovore. To su oni razvodi koji mi ne smatramo konfliktni. Ne mogu se ja složiti s vama u tom pogledu i mislim da to ne govara. Nastavit ćemo s ovom temom. Idemo se odmoriti uz jedan kratki reklamni blok. Ostanite s nama.
Dođite u Aquamed laserski centar u Splitu, trajno se riješite dlačica, pomladite se ili napravite laserski tretman za akne. Rezervirajte svoj tretman na telefon 021 645 661. Potražite nas na adresi Aquamed Medical Wellness, Paraćeva 13, Split. Više informacija na www.aquamed.hr. Dr. Luigi. Na zahtjev naših klijenata iz 33 države proizvodimo brojeve 48 49 50 za očuvanje vašeg zdravlja. TV Akademija, visoka škola multimedijskih i komunikacijskih tehnologija, vrši predbilježbe za upis treće generacije studenata u akademskoj godini 2015-2016. Studij multimedijskih tehnologija i komunikacija, studij multimedijskog stvaralaštva, studij multimedijske produkcije. Ispunite obrazac na web stranici www.tv-akademija.com. Kontaktirajte nas telefonom na 021 683 661 ili na e-mail info2.tvakademija@gmail.com. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Najmodernija specijalizirana radnja za izradu ključeva za stan, blindo vrata, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ ekspert, izrada ključa prema bravi, adaptacija brava prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master, više brava na isti ključ. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Dogodilo se nešto nevjerojatno. How is this possible? You've lived all these years. Što je postalo njezina tajna? I'd like to ask you a few questions. Koju će čuvati zauvijek. I'm tired of running. Then stop. Wait. First time I saw you, I knew I had to meet you. I didn't know how, but I knew I would. Tell me something I can hold on to and never let go. Blake Lively. Let go. Kao bezvremenska Adeline u Sinestaru. Dobrodošli na sedme, dvostruko veće Dane hrvatske male brodogradnje. Nautička izložba s najviše hrvatskih plovila, premijera i probnih vožnji narasla je za još jedan događaj. Sajam turističkih atrakcija. Očekuju vas ronilice, letjelice, jurilice, vodeni adrenalinski parkovi, plažna oprema, wakeboard vučnica te sve što vaš turistički biznis može učiniti još boljim. Od 30. travnja do 3. svibnja u Marini Love hotela Le Meridien Love u Podstrani pokraj Splita uz besplatan ulaz posjetite Dane hrvatske male brodogradnje i sajam turističkih atrakcija. Pod pokroviteljstvom predsjednice Republike Hrvatske i Ministarstva turizma, Županije Splitsko-dalmatinske, općine i turističke zajednice Podstrane, medijski partner Hrvatska radio televizija i Radio Split. Dobar večer, dobrodošli natrag u Osvrt. Nastavljamo razgovor o ravnopravnom roditeljstvu, a u našem fokusu su očevi. U društvu sam Marijana Slipčevića, člana Hrvatske udruge za ravnopravno roditeljstvo Dalmacija Split, Jelene Martinović, psihologinje iz Centra za socijalnu skrb Split i Renate Jurčević, ravnateljice Centra za socijalnu skrb Omiš. Evo ga, već smo se dotaknuli dosta toga, ali naravno prije toga naši gledatelji će imati priliku javiti nam se. Uskoro ćete vidjeti na vašim ekranima broj, ali molim vas, ako ćete se javljati, da ne iznosite nekakve osobne detalje, pojedinosti s koje bi se moglo zaključiti o kojem je slučaju riječ. Naravno, djeca su tu u fokusu. Tako je. Dobro, razgovarali smo o tome, o povjeravanju djece i slično. A koje su kazne ako se roditelji ne pridržavaju, neovisno o kojem je naravno spolu riječ, ne pridržavaju tog rasporeda viđanja? Jel imaju kazne i jed se to kad gleda? Ja sam imala u praksi kaznu gdje je roditelj, majka je kažnjena novčanom kaznom, jedna majka je kažnjena kaznom zatvora zbog nepridržavanja, iako su te kazne jako rijetke. Rijetke se, rijetko pokreću postupci da se kažnjava drugi roditelj, tako da kazne mogu biti od raspona na te različitih. Ono što može centar i napraviti da pokrene postupak izmjene odluke o povjeri djeteta,
odnosno da da prijedlog sudu da se to dijete povjeri ili drugom roditelju ili nekom drugom članu obitelji, ne da Bože ustanovi. Kažem, nemam baš iskustvo veliko, iako imam dugogodišnje profesionalno, da su se kazne nešto izricale, ali su moguće, vrlo su moguće. A zašto se ne izriču? Znate kako se kompleksnim situacijama ili radi, onda je te su kazne ponekad pitanje koliko je koristi onih, koliko je štete. Znate, jer morate imati svaku situaciju posebno ispred sebe i onda razmišljati koliko je to interes djeteta. Koji je to interes djeteta, koji je najčešće već u takvoj jednoj simbiozi s tim roditeljem, da kažnjavanje to roditelja, roditelj vrlo spremno prebaci na dijete. Vrlo spremno zna i optuži dijete da je to dijete krivo zbog toga što on kažnjeno na bilo koji način. I onda često se dogodi da se situacija dodatno iskomplicira i ovaj problem viđanja postane gotovo nemoguć. Tako da to kažnjavanje, kažem, iako ima situacija, je bilo jako poželjno i jako dobro. U nekim situacijama stvari se preza dijete i jako teško odvijaju. Gospodine Marijane. Pa mogu i u ovom slučaju reći da zakonske pretpostavke postoje. Znači, imate članak 173 Kaznenog zakona, neprovođenje odluke za zaštitu dobrobiti djeteta jako dobro to opisuje. Znači, neomogućavanje djeteta susreta, komunikacije i tome slično. Taj članak čak predviđa odgovornosti za službene osobe, znači i za djelatnike suda i centra za socijalnu skrb koji ne provode te odluke, ali praksa kaže da se to provodi slabo i nikako, sustav je trom, neefikasan, jer ako imamo roditelje koji svoju djecu ne viđaju mjesecima i godinama, onda očito nešto tu ne funkcionira. I ne može u tom slučaju nikakvo opravdanje biti radikalizacija te situacije, jer na taj način se onda daje nekakva indirektna potpora tome roditelju koji se tako samovoljno ponaša. Kako je moguće da ima troškova očeva koji nisu mjesecima vidjeli, na primjer, svoju djecu? Kakve bi to trebale biti situacije? To su situacije gdje drugi roditelj namjerno spriječava taj kontakt. Najčešće nije nikakav problem na strani tog roditelja koji ne viđa, nego se poteškoća nalazi na strani roditelja s kojim živi dijete. I to su ti manipulativni roditelji, odnosno ti konfliktni, izrazito konfliktni razvodi. Ako znate da je dijete jako ovisno o roditelju, da je jednostavno nevjerovatno ovisno i da on ne može samostalno donositi odluke i da će se mora solidarizirati da bi preživio sa roditeljem s kojim živi, vrlo je lako i to u vrlo kratko vrijeme to dijete toliko izmanipulira da će on pružati otpore i to znate koje jake otpore da to drugog roditelja vidi. Ponekad se dogodi situacija da je dodatna traumatizacija za dijete inzistiranje na kontaktima. Koliko god da to zvuči užasno vrlo teško, često se dogodi da je dijete pruža toliko snažan otpor i da su toliko te krize kojima se on uđe u trenutku kad se na kontakt ili dođe ili na njemu inzistira da dođe do odustajanja jer je za dijete to izuzetna trauma. Kako to izbalansirati? Vidimo, posljedica je pogubna, ja vjerujem, za dijete koje godinama ne viđa drugog roditelja jer je stalno izloženo, kao što smo mislim i u prilogu čuli, znači stalno je, kad već postoji manipulacija, onda se ona proteže kroz cijeli taj period i učvršćuje. Točno, i sustav, nažalost, točno je ovaj podatak da sustav ide u prilog tom roditelju, zapravo svi postupci obiteljsko-pravne zaštite iz nadležnosti suda su postupci. Oni zahtijevaju određeno vrijeme, a vrijeme je neprijatelj zapravo u cijeloj toj priči, ide u prilog roditelju koji namjerno, zlonamjerno otuđuje dijete od drugog roditelja i zaista je taj roditelj sposoban dijete dovesti u stanje kompletnog otpora prema drugom roditelju. Takve situacije je moguće razriješiti i kroz postupke obiteljsko-pravne zaštite iz nadležnosti centra i suda, ali nažalost postoje one situacije koje su trajno zapečačene, nažalost, to se isto tako mora reći. A kako se najčešće rješavaju takve situacije?
Centar uvijek kroz savjetovanje, kroz mjere upozorenja, kroz mjeru nadzora nad izvršenjem roditeljske skrbi pokušava te stvari na neki način utjecati na njih, da kontakt krene, da se roditelja osvijesti o važnosti prisutnosti drugog roditelja i zapravo popuštanja pritiska u odnosu na dijete. To je uvijek prvi korak. A kada je on neuspješan, onda centar po službenoj dužnosti može pokrenuti postupke za izmjenu odluke o tome s kojim roditeljem će dijete živjeti, do one krajnje odluke, a to je mjera lišenja roditeljske skrbi, što je isto tako iznimno rijetko, ali je mogućnost koja je otvorena zakonski. Evo, ja osobno kao neko ko stvarno nema doticaja s tim i mogu reći da sam tu poprilično objektivna, meni to stvarno zvuči da jedna osoba, neovisno je li to muškarac ili žena ili baka ili djet, neko može provoditi tiraniju mjesecima i godinama i nikome ništa. Pa bez obzira kako to zvuči, negdje u konačnici se mogla složiti s tim. Zaista je moguće. Moguće je i život je pokazao da nije tako rijetko. I da vjerojatno imamo slučaje oko sebe za koje možda i ne znamo da su takvi, moguće je. Moguće jer poznavajući tu taj odnos djeteta i tu ovisnost djeteta o roditelju ili o nekom primarnom skrbniku s kojim živi, jako lako je moguće i nažalost sustav danas, koliko pratim i svijet, vrlo teško iznalazi prava rješenja u ovakvim situacijama. Čini mi se, koliko god da to zvuči porazno i možda i za struku teško prihvatiti, da onaj roditelj koji želi tako nešto napraviti, da je sustav poprilično nemoćan. Kažem, govorim o nekim situacijama koje su krajnje teške, iznimke nisu baš pravilo, ali kad se dogode, vrijeme, kada što je rekla kolegica, vrijeme je neprijatelj. Jako veliki neprijatelj, jer je dan tu jako veliki i izgubljen dan, a dijete se vrlo brzo solidarizira s tim roditeljem i pokazuje nevjerojatno brzo simptome izuzetnog mržnje čak prema drugom roditelju, otpora, mržnje prema njegovom cijeloj obitelji, široj obitelji s kojim do jučera, tako reći, bio u izuzetno kvalitetnim odnosima. Nismo još iznašli pravi način rješavanja takvih situacija. Evo, znam da i medijacija nešto pokušava u tom smjeru. Mjere koje su nam raspoložive, koristimo ih, ponekad su uspješne, ponekad i ne. Ova krajnja mjera lišavanja roditeljske skrbi zaista se rijetko poduzima, jer onda postavlja se pitanje kome ćete povjeriti to dijete koje onog drugog roditelja više ne želi vidjeti. Kome da ga date? Hoćete li ga dati instituciji, da ćete li dati nekom trećem? Evo, vjerujem da vam nije lako ovo slušati. Da. A meni je, jako mi je žao što se slažemo svi oko ovoga. Jako mi je žao što struka ne može reći nešto suprotno ovome čega smo svjedoci i da nekakvi tračak nadjela. Ovo je strašno slušati. Mislim, sad tu pričamo, još tu pričamo o normalnim slučajevima. Evo sad ove sve primjere, nekakve i ove teme tiču se, znači, ipak roditelja koji svoju djecu viđaju koliko toliko. Ove situacije gdje dijete ne vidite mjesecima i godinama, meni je to nezamislivo. Ja ne znam kako ti ljudi se uopće nose s tim. Mislim, nose se kako se nose i proživljavaju to kako proživljavaju, ali to su strašne stvari. Znači, da mi samo tužno konstatiramo da je sustav tu nemoćan, to mi je neprihvatljivo jednostavno. To mi je neprihvatljivo, znači jednostavno se mora brže, promptnije reagirati, poduzeti sve što je u moći, ne čeka da se situacija riješi. Znači, ljudi koji se mogu dogovoriti, oni su samo dio statistike. Oni nisu predmet obrade centra, oni su prolaznici tamo. Ljudi koji se mogu dogovoriti, njih ne zanima uopće šta piše u mišljenju centra ni u presudi. Može pisati bilo što da se oni dogovaraju. Ravnopravno skrbe o tom djetetu i dobrobit djeteta je na prvom mjestu i nebitno je šta piše o tom mišljenju, o toj presudi. Ali u slučaju gdje se ti roditelji ne mogu dogovoriti, onda institucija mora odraditi svoje jednostavno. Ali kažem, opet se vraća na nekakvim zdravim premisama, na nekakvim suvremenim spoznajama, na nekakvim, mislim, kako bi rekao, 80. godina i u jednoj Švedskoj 1% djece se dodjeljiva na zajedničko, fizičko skrbništvo, sad kad kažem. Znači, podjednako vremena, provođenje vremena sa oba roditelja. Ali danas je to 40%. A mi nikako da evoluiramo. Mi i dalje tapkamo u nekakvim
vremenima kad su se ljudi i razvodili iz nekakvih potpuno krivih, potpuno drugačijih razloga nego danas, gdje je to bila prisutna nekakva patologija, gdje ti roditelji nisu htjeli ni viđati svoju djecu. I vi danas imate situaciju da se ljudi razvode zbog nepomirljivih razlika. Ok, ali sustav mora ići u korak s tim. Mislim, moraju se pratiti ti nekakvi trendovi i ta nekakva istraživanja i te nekakve studije koje su, znači, neke su poznate već godinama. Znači, 15 godina je poznata jedna ogromna studija. Znači, ona je provedena na uzorku od 820 studenata, znači mlađih punoljetnih osoba, čiji su se roditelji razveli kad su oni bili mali. Znači, na njima je provedena ta studija, ona je mjerodavna, ti rezultati se moraju uzeti u obzir. Su oni jasno artikulirali da su htjeli provoditi više vremena sa tim drugim roditeljem i da je podijeljena ta, znači podijeljeno vrijeme, da je to bio najprihvatljiviji oblik, najprihvatljivije rješenje za njihovo provođenje vremena kako s jednim, tako i s drugim roditeljem. Ono što se meni, ne znam, čini, možda sam totalno u krivu, ali da bi stvarno sustav trebalo nekako ubrzati i na samu naznaku takvih nekih ponašanja koja bi ukazivala na to da će jedan roditelj stvarno napraviti sve što je u njegovoj moći da potpuno eliminira onog drugog, možda to odmah nekako prerezati. Ali to onda stvarno treba, mislim, mijenjati sustav, da to stvarno ide puno brže. Evo vidimo, svi se žale i na sporost suda i da se te odluke otežu, da to traje godinama, čak i pola te dobi djeteta koja se uzima. Da se sustav treba ubrzati, to je istina. I to ne samo sustav socijalne skrbi, nego sustav da, cjelokupni. Koji prate takve odluke, zaista to treba ubrzati brzo. Sudovi rade po svojoj logici, dokaza, izvođenja dokaza, traženja dokaza, a vrijeme čini svoje, tako da negdje gdje je naša intencija i negdje može i mi radimo, iako ne možete raditi pritisak na sud, ali naši prijedlozi znaju ići u smjeru donošenja privremene mjere do konačne odluke, da se postupci ubrzavaju. Međutim, i takvi postupci znaju trajati, pogotovo ovi postupci najčešće najduže traju, jer traže jako puno različitih dokaza i onda, kažem, evo, dogodi se što se dogodi, a da svi zajedno trebamo biti puno brži, to je jedini put da se stvari riješe donekle dobro, ali ono što treba imati u vidu cijelo vrijeme, ljudi koji rade taj posao su jako, to su izuzetno emocionalni saključivi za poslovi i kogod je u sustavu uvezan treba biti neprekidno educiran, treba biti neprekidno u prilici da prati ovo što kaže gospodin i suvremena istraživanja i suvremene trendove i mora imati neprekidnu superviziju koja će njega profesionalno osnažiti i izbjeći ono da dođe do onog profesionalnog sagorijevanja gdje se zaista ona mogu početi raditi stvari šablonski. Ono što još možemo se nadovezati na ovo je zapravo to stručno mišljenje koje centar daje, koje nije obvezujuće, ali ono, centar spominje nije obvezujuće, a s druge strane imamo sud koji govori, imamo stručno mišljenje. Stručno mišljenje centra, tamo rade djelatnici koji su educirani, pa evo možete i vi prokomentirati to. Kolegica Renata je na samom početku razgovora rekla da je iskustvo tako da centar najčešće daje u tom dokaznom postupku mišljenju centra negdje najveću težinu, ali zaista je mišljenje samo jedan od dokaza u postupku. Roditelji su tu glavni akteri, predlagatelji drugih dokaza i to je jednostavno činjenično stanje. Svojevremeno je bila jedna intencija da se na sudovima osnuju obiteljski odjeli gdje bi se radili ljudi koji bi radili obrade, koji bi radili mišljenja, da to negdje bi se možda bilo izmaklo iz centara, nije išla reforma sustava u tom smjeru, ne znam hoće li ići i čak možda i nije bitno koja institucija to radi, bitno je način na koji se radi, hoće li to biti centar, agencija ili neko treći, u stvari uopće nije bitno. Bitno je da rade ljudi koji imaju priliku, kažem, neprekidno biti educirani, neprekidno biti praćeni supervizijom koja će njima omogućiti da taj posao koji iznimno zahtjevan, mogu raditi kvalitetno. Da, gospodine Marijana. U konačnici nemate se kome požaliti. Jer mišljenje
mišljenje je mišljenje. Mišljenje nije presuda, mišljenje je rješenje da se vi možete na njega žaliti. Mišljenje se napiše od premi na sud i ako vi pokušate uopće razgovarati s onim koji je donio to mišljenje, onda dobijete odgovor da to mišljenje nije obvezujuće, da sud može donijeti drugčiju odluku. A to što će sudac ili sutkinja onda oprati ruke i reći da je struka donijela mišljenje, mislim, on je pravnik, ovo su ipak u pitanju socijalni radnik i psiholog. Znači, ako vam uopće dopuste da se obratite, što je često je slučaj suprotno, znači da uopće uspijete i što reći, a što se tiče izvođenja dokaza, možete dalje predlagati vještačenja, znači, zbog toga što je mišljenje tako kako je, vi sad predlažete to vještačenje koje je dodatno viktimizira i vas i dijete. To su strašne cifre u pitanju, nemojmo to zaboraviti, ne može si, većina ljudi se ne može priuštiti borbu za skrbništvo. Kolike su to cifre? Pa vještačenje košta 4, 5, 6, 7 tisuća kuna. Ali zahtjev za određivanje privremene mjere košta 2000 kuna. To su strašni iznosi. Možda bi se neko trebalo zapitati šta bi se tom djetetu moglo omogućiti sa tim iznosom. A to ste prisiljeni raditi zato što je neko na početku stvari postavio krivo. Još jedna stvar koju bih htio reći. Znači, vi morate dokazivati da ste dobar roditelj. Šta ima dokazivati da sam dobar roditelj? Znači, presumpcija krivnje nije presumpcija nevinosti. Znači, ako postoje nekakve indicije da sam loš roditelj, onda se to isto, znači, treba dokazati. A ne da ja moram dokazivati da sam ja dobar roditelj. Da sam ja jednako dobar roditelj, približno dobar roditelj. Znači, po meni dosta stvari je nakrivo postavljeno. I kažem, ljudi se iscrpljuju psihički, fizički, financijski. Vi bi praktički trebali uzeti jednu godinu, dvije dana neplaćeno, naoružati se sa timom odvjetnika, novcima, strpljenja, živcima, visit sami, proučavati malo pravnu regulativu, praksu, ovo ono. Mislim, zato što neko na početku stvari postavi na krivi način. Evo, vraćamo se opet na onaj početak naš. Je li očevima na neki način otežano u tom cijelom sistemu i postupcima? Pa mislim, uz razumijevanje pozicije gospodina, ja zaista nemam u svom radu tako poslovnim pristupam, ja vjerujem i drugi moji kolege. I opet se vraćam na ono da je važno zaista inzistirati i raditi s ljudima da postignu dogovor. Važno je koristiti druge oblike izvan sudskog načina rješavanja sporova, što je recimo novi obiteljski zakon koji je sad suspendiran uveo obiteljsku medijaciju kao način izvan sudskog rješavanja sporova. Jer je to postupak kroz koji se pokušava doći do dogovora roditelja, on je izvan suda, on bitno smanjuje vrijeme trajanja sudskog postupka i zapravo jedan sporazum koji je napravljen na kvalitetan način i koji je objektivno provediv, zapravo maksimalizira vjerojatnost da će se on u praksi poštovati, a zapravo i prevenira nekakvo buduće parničenje. Jer ljudi kroz taj postupak medijacije zapravo nauče međusobno komunicirati i nemaju potrebe kad se promijene okolnosti, kad se promijeni dob djeteta, ići na novi postupak, nego to bez poteškoća uspijevaju sami riješiti. Volja djeteta, kada se gleda, kada se uopće može gledati? Dok su ono mala djeca, nekako sustav se uvijek, mislim uvijek, u većini slučajeva odlučuje da ide kod majke. Perspektiva djeteta u odlučivanju, zapravo u postupku izrade stručnog mišljenja je vrlo važna. Znači, s djetetom se razgovara individualno, od njega se dobivaju informacije i kroz razgovor i kroz crtež i kroz observaciju njegovog ponašanja u kontaktu s drugim roditeljem. Naravno, dijete ima pravo sukladno dobi i biti upoznato koji je postupak u tijeku i da u tom postupku ima pravo izraziti svoje mišljenje. Ali volja djeteta je nešto drugo. Znači, evo i kroz ovaj razgovor smo vidjeli da volja djeteta može biti produkt manipulacije. Znači, djetetov iskaz nije obvezujući, ali on ima svoju težinu, naravno, u kontekstu dobi i zrelosti djeteta i drugih obiteljskih okolnosti. Ali je
vrlo važno u procjeni ukupnih obiteljskih prilika. Kada govorimo o tim manipulacijama, možemo se onda vratiti na nešto što smo izostavili, a to je da su nerijetko tu i lažne optužbe za nasilje, bude čak i seksualnog zlostavljanja. To je realnost zapravo koja se događa. I kada se to ne dokaže, je li tu postoje nekakve posljedice? Znači, to je stvarno, mislim, najgori oblik manipulacije nad djetetom. Je li tu postoje nekakve sankcije? Nije tako rijedak taj oblik manipulacije. Nažalost, i posljedice za dijete mogu biti izuzetno dalekosežne, jer onog trenutka kad se uključi eventualno nekakva optužba da je dijete seksualno zlostavljano, tada se to dijete podvrgava različitim vještačenjima, različitim postupcima koji je izuzetno traumatično za dijete. Ukoliko se dokaže da je lažno, može se podnijeti kaznena prijava za lažnu prijavu. Međutim, kažem, ja se onda pitam kolika je šteta već napravljena. Šteta je ogromna. Ogromna šteta se napravi baš za dijete, jer ono je postane u tom trenutku žrtva manipulativnog ponašanja roditelja, ali ta žrtva koja se uključuje kompletan sustav. Najčešće se zaustavljaju kontakti s drugim roditeljem, odnosno kontakti budu pod nadzorom. Dijete se uključuje u različite institucije koje se sa s njim bavi nepotrebno, ali mislim, ne možete izbjeći tu situaciju. Ide se kaznenim prijavama prema tom roditelju koji je podnio takvu lažnu prijavu, ali kažem, i to je onda nešto što se može okončati za nekih jako dugo vremena. Šteta je napravljena, posljedice su nemjerljive, a postupak koji vi pokrenete, mislim, izgubi svoju svrhu ako se neko kazni za par godina. Zaista svrhe nema. Gospodine Marijane, možemo se za sam kraj emisije osvrnuti na to da u vašu udrugu mogu doći zapravo svi, ne samo očevi, što se možda... Mogu doći svi, nisam htio prekidati i ispravljati, nismo mi udruga očeva, nismo udruga... Naravno, rekli smo da je naglasak nekako ravnopravno roditeljstvo, a najžalostniji smo i zbog činjenice da je taj drugi roditelj u 90% slučajeva otac. Mi bi htjeli prvi da je to drugčije, ali pozivamo sve i majke i bake i djedove, nemojmo zaboraviti ni te članove šire obitelji tog drugog roditelja koji su, koliko je taj drugi roditelj uskraćen, toliko su i oni pogođeni tim postupcima i nemogućnošću viđenja djeteta i ostvarivanja svojih prava baka, djedove. Kako vam se mogu javiti? Mogu nas kontaktirati za sad putem Facebooka, telefona, ko nas želi pronaći, pronaće nas, web stranica je u izradi, tako da... Nova ste udruga, da. Evo i vaša neka kratka poruka sustavu, neki su nas ljudi iz sustava gledali, možda su svi dobili neku širu sliku, uvidjeli, na primjer, i ovu vašu stranu, ja se nadam da su dobili poruka njima. Pa ne znam, mogu im samo poručiti da razmisle u kako osjetljivim postupcima prvo postupaju i da im to bude nekakva misa vodilja da usmjeravaju život jednog mladog čovjeka tim svojim odlukama koje onda ne smiju biti površne i paušalne i šablonizirane ni na koji način. Jednostavno da rade svoj posao. Ja vam se zahvaljujem svima što ste bili gosti Osvrta i meni se čini da smo na jedan lijep civiliziran način pričali zaista o ovoj osjetljivoj temi. Nadam se da će se uspostaviti nekakva suradnja između vaše udruge i centara sa ovog područja. Hvala vam puno što ste bili gosti Osvrta. Hvala vam. Eto ga, poštovani gledatelji, došli smo do kraja još jednog Osvrta. Budite s nama svakako i za tjedan dana. Laku noć.